Queen i mega hit We Will Rock You, 16 je sati i 12 minuta. Dobar dan i dobrodošli u posljednji sat družina posle podne u Sprim. Rekao sam već u prošlom satu da ćemo se malo baviti domaćim lokalnim bendovima, pa evo prethodnih dana i na Free Radio imali ste priliku da slušate prijedorski sastav The Bachars i odličnu obradu pjesme Supergirl. Napravili su dakle svoj prvi spot. Četveročlani bend je nastao, kao što znamo, 2012. pod imenom Bocho and the Bachars, a poznati su po odličnom izvođenju, dakle obrada poznatih izvođača. Ove godine bend je skratio ime tako da ga svi sad mogu naći i prepoznati kao The Bachars. Pa ovom prilikom pozdravit ću u našem studiju bubnjara ovog prijedorskog sastava Damira Kneževića. Dobar dan i dobrodošao u druženje posle podne u Sfri. Dobar dan Vule i tebi i svim slušalcima Free Radio. Mega hit Supergirl često svirate na vašim svirkama, evo nekad i počinjete sa tom pjesmom svirku, a ova pjesma je dobila i video spot u izdanju vašeg sastava, ujedno i prvi vaš video spot, pa Damire, čija je to jednostavno bila ideja da se snima ovaj spot za ovu stvar? Pa mislim da je ideja sama bila moja, ovaj, kao za pjesmu, tako i za spot. Tako nekako nam je legla ta obrada i svidjela nam se i pa smo odlučili da je i snimimo i isto tako i video spot da dobije ta numera. Koliko su trajale pripreme za spot i kako vi to gledate jednostavno, kakve su vaše reakcije? Ja koliko vidim gledajući samo na Facebooku, pohvale stižu sa svih strana. Pa jeste, baš je pjesma naišla na samo pozitivne reakcije publike, što nam je stvarno drago, a što se tiče samih priprema, nije tu nikakvih posebnih priprema bilo, znači jedan dan u pozorištu, par sati, Mladen Marijanović, koji je super to odradio, je bio sa nama i zahvaljujemo mu se naravno ovom prilikom isto. Da, spot je sniman u Prijedorskom pozorištu, režiju potpisuje Mladen Marijanović, evo ja sam sa malim zakašnjenjem pogleda ovaj spot, nisam bio u prilici zbog puta dugog, ali moram priznati da ste vi to vrhunski odradili. I evo, baš mi je žao što i ostali članovi vašeg benda nisu sad sa nama, ali kao što si mi rekao prije našeg razgovora, da iz opravdanih razloga nisu bili u mogućnosti da se pridruže Boris, Miljan i Mario. Jeste, tako je. Spot, kao što sam rekao, sniman u pozorištu. Evo, vi ste definitivno poznati po obradi velikih hitova, poznatih izvođača. Sad kažite mi koliko vi imate svojih pjesama, ne računajući, na primjer, sastav Mother Funky u kojem ste također članovi. Pa sa ovim bendom, znači, radimo samo cover stvari, znači samo tuđe pjesme obrađujemo i sviramo. Možda neki ljudi znaju i za Mother Funky, pa to je znači naš autorski bend, tu imamo nekih desetak svojih pjesama. Koliko godišnje odradite svirke u Prijedoru? Pa u Prijedoru generalno ne znam, ali odradimo jedno 80-ak svirki na području cijele BiH, najviše je ovdje u Prijedoru. Kaži mi, gdje još svirate pored grada na Sani? Pa pored Prijedora, tako često smo u Bihaću, povremeno Banja Luka, Gradiška i tako. Da, evo, često svirate u Prijedoru u pivnici Molly Malone, znaju to i naši slušaoci. Evo za kraj, kaži mi, može li se živjeti od muzike, posebno u Prijedoru? Pa, nemam pojma, mi smo možda neki primjer da se nekako djelomično može, pomalo. Gost družina poslije podne uz Free je bio Damir Knežević, bubnjar prijedorskog benda The Bachars. Ovog trenutka samo na Free Radio slušamo odličnu stvar Supergirl, za koju su ovi prijedorčani prije nekoliko dana snimili spot, koji ako niste možete pogledati kako na Facebook stranici Free Radio, tako i Facebook stranicama benda The Bachars. Damire, hvala što si posjetio studio Free Radio, želim vam puno uspjeha u nastavku. Hvala te puno na pozivu, na lijepim riječima.